Nalazimo se na odjelu za pedijatriju opće bolnice dr. Josip Benčević u Slavonskom Brodu. U ovoj bolnici godišnje se liječi 1200 djece. Na ovom odsjeku za neonatologiju godišnje liječimo oko 260 djece. Najveći broj njih u početku zahtjeva liječenje u inkubatoru. Prijevremeno rođenu djecu, djecu male porođajne težine, ali zapravo i svako teško bolesno novorođenče. Osnovni uređaj za najmlađe pacijente je suvremeni inkubator. Postojeći inkubatori su dotrajali, za njih proizvođač više ne garantira rezervne dijelove, tako da nam je neophodna kupovina minimalno dva nova inkubatora. Svojim malim doprinosom mi možemo pomoći da njihova prva borba bude pobjednička. Ova bolnica pokriva ne samo regiju Brodsko-posavske županije, nego i susjednih Vinkovačke županije, Osječko-baranjske, pa čak i Požeške i djecu iz susjedne Bosne i Hercegovine. Najmanji među nama trebaju pomoć nas velikih. Pozivam sve ljude dobre volje da se odazovu ovoj humanitarnoj akciji i da pomognu malim Slavoncima u njihovim prvim danima života. Nazovite 060 90 07.